Dakle, vi ste jučer došli do jako puno zaključaka koje niste podijelili sa onima koji nisu bili prisutni na sastanku. Mislim zabilješka, ali nisam još stigla uploadati sve. U redu, vjerujemo da ćete, s obzirom na to da ovdje sada ima prisutnih kandidata koji nisu bili prisutni jučer, da ćete tijekom ovog današnjeg zadatka izmijeniti informacije i reći im sve što ste jučer saznali, onako lijepo kako ste to jučer prepričavali nama. Ovo zadatak koji je danas pred vama, nama je stigao na stol u gluho doba noći, probudio nas je hitan poziv i morali smo promijeniti kompletno sve što smo vam namjeravali dati za danas. Znači nešto je sasvim drugo bilo u planu, ali onda stigla uredba ravno iz ureda ravnateljice da vas se ima podići na sljedeću razinu sve i omogućiti vam pristup jednom tajnom podatku koje agenti Astre ne uspijevaju razriješiti već nekoliko mjeseci.